Proteklog vikenda u prostorima Srednje strukovne škole Velike Gorice prisustvovali smo državnom prvenstvu hrvatskih frizera u Zagrebu, koje je ove godine bilo posvećeno iznenada preminuloj gospođi Teji Drakulić. Tom smo prilikom imali čast vidjeti svo umijeće stvaranja frizura, kao i međusobnog natjecanja u različitim kategorijama. U gradu Velika Gorica održavamo 11. državno prvenstvo frizera Hrvatske, koje se događa ovdje u Velikoj Gorici u 7 kategorija. To su tehnička kategorija, seniori, odnosno juniori, muški i ženski, seniori, muški, pa eto dolazi sada na red vjenčane frizure koje su sada se rade, a isto tako sada je momentalno kod ocjenjivačkog suda full fashion, odnosno cjelokupni izgled. Iza toga dolazi fantazija i vjenčane frizure seniora. Naši frizeri su ti koji stvarno imaju mašte i koji mogu pokazati sebe i dati sebe, i Hrvatska je mala, ali je opet velika u svijetu jer se smjestila u prvih 10, polučila je dobre rezultate. Od doživotne predsjednice saznali smo kako je natjecanje teklo kroz povijest i da li se što promijenilo. Promijenilo se jako puno toga. Prije, još dok se moja mama natjecala i moja mama se natjecala u 9 radova, ja u 5 radova, a oni se danas natječu recimo u 2 rada ili u 3 rada na svjetskom prvenstvu. Vremenski se jako skratilo jer se traži daleko veća brzina danas u izradbi frizure. I ove radove koje ste vi sada vidjeli su rađeni na kratkim frizurama, na kratkim modelima ili lutkama, jer na lutkama rade uvijek juniori. I seniori rade uvijek na živim modelima. Naravno da je to i teže i oni imaju malo više vremena. Recimo za usporedbu, ja sam recimo dok sam se ja natjecala se radi na dnevna frizura recimo 25 minuta, a danas je oni moraju napraviti za 15. Kao dvostruka prvakinja, Vesna Kincel nam je otkrila što je potrebno da se postane pobjednik. On mora imati ideju frizure, originalnost frizure, čistu izradbu. Izuzetno se pazi danas i na boju, na kombiniranje boja, ako znade kombinirati čak neke boje koje nisu uobičajene. Boju i ipak jedna ljepota i sklad svega. To je naravno da oni moraju vježbati zato da bi oni tu svoju frizuru već u snu znali na pamet. Dakle, njihove ruke moraju biti toliko izvježbane da one to mogu napraviti. U svakom slučaju, ljepota, sklad, težina rada i u nekim ovima boja. Da sve ne ostane samo na riječima vodećih, i neke od natjecateljica su nam otkrile je li bilo naporno i koliko su se pripremale. Nije bilo teško, ali bilo je malo treme. Pa svako se nada pobjedi, tak i mi. Našim vjernim rukama frizerima čestitamo na trudu i navijamo za njih na svjetskom prvenstvu koje će se ove godine održati u Milanu.